je li DORH odradio dobar posao? Gledajte, ako u jednom tako važnom slučaju zakažete potpuno, naravno da posao nije dobro odrađen. Tako da definitivno je pitanje što naš DORH radi, a vidimo ovdje gdje imamo dokaze i ljudi odu USKOK i svjedoče o tome što se događa u Baškoj vodi, što se dogodilo s Baškim poljem, da nitko ništa ne poduzima, da se ne pokreću istrage protiv ljudi u mirovinskim fondovima, protiv načelnika Roščića, to je modus operandi našeg DORH-a. Hrvatski DORH, ponovno ponavljam, štiti kriminal i kriminalce, a ono što se sankcionira, to je plod rada hrabrih novinara, medija i nas iz oporbe koji na to upozoravamo. Hrvatski DORH zapravo čepi rupe, pomaže korumpiranima, a sankcionira samo one koje se više ne da spasiti. To je politika hrvatskog DORH-a i Zlate Hrvoj Šipek. Poliva kaznenu prijavu protiv vašeg bivšeg kolege Ivana Pernara. Smatrate li da je ovo sada već opasna atmosfera u društvu zbog cijelog slušaja da hrvatskim državljanima u Zambiji? Dakle, što se tiče prijetnji smrću bilo kome, to oštro osuđujemo. Ali moramo reći da, i to je naša zastupnica Marija Selak Raspudić jučer rekla na odboru, da je pravobraniteljica izašla iz svojih ovlasti podizanjem kaznene prijave. Dakle, to uopće nije njen posao. Dakle, bilo bi mudro da ovoj teškoj i kompleksnoj temi u kojoj su u pitanju djeca, ja sam to već ovdje u Saboru govorio, u kojoj su u pitanju obitelji, da razgovaramo na jedan trezven i razuman način. Međutim, mi imamo ekstreme u društvu. Mi imamo s jedne strane Sandru Benčić kao ekstrem, s druge strane Ivana Pernara. Dakle, ljude koji su u navijačkim taborima i koji navijaju samo za svoje. A dakle, ne uzimaju sve u obzir kada govorimo o ovoj temi. Dakle, možda će i oko ove teme razgovarati razumno. Svjesni smo želje svih onih koji žele posvojiti dijete, ali isto tako smo svjesni da se moraju poštovati zakoni. Ako je Kongo zabranio međunarodna posvojenja, onda treba uzeti to u obzir. I ove priče, dakle, koje smo imali o anonimnim prijaviteljima, pogledajte kada je Pernar objavio da je navodno to prijavio. 10 dana nakon što se pojavila priča o nekom anonimnom prijavitelju. Nisu ti naši ljudi tamo u Zambiji upali u probleme jer ih je neko anonimno prijavio, nego jer se ministar Grlić Radman hvalio da se oni vraćaju u Hrvatsku i da su nevini. A najvjerojatnije je dogovor bio sa zambijskim vlastima da će se progon nastaviti u Hrvatskoj. Kada su vidjeli takve njegove izjave, odlučili su, dakle, ih ponovno zatvoriti i nastaviti, dakle, sa postupkom u Zambiji. To je afrička zemlja, ali isto zemlja koja ima svoje zakonodavstvo i ponos i neće dopustiti niti Hrvatskoj, niti bilo kome da dovodi u pitanje njihov pravni poredak. Dakle, poruka pravobraniteljici i poruka svima, manje ideologije i navijanja, više razuma kada govorimo o ovoj teškoj i kompleksnoj temi. Osim izvješća o radu DORH-a je i izbor novih članova i vodstva povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa. Ako se ne varam, rekli ste da ćete podržati Natašu Novaković. Međutim, što smatrate, kako bi se moglo razviti današnja situacija oko glasovanja s obzirom na to da čini se ne postoji jedinstveno stajalište unutar vladajuće većine? Čuli smo da HSLS će također podržati Natašu Novaković. Pa ja uopće ne sumnjam ako je AP odlučio ko će biti nova predsjednica povjerenstva, da se to neće dogoditi. U nekakav prevelik integritet Darija Hrebaka, HSLS-a, manjina, ne vjerujem, tako da ovo je izjava za javnost, a glasovanje je tajno. Dakle, senatori protiv, a senat za, kad dođe tajno glasovanje. Tako vam je i ovo. Kao što ste rekli, glasovanje je tajno. Mislite li da tu može biti i oporbenih zastupnika koji mogu od navodnike igrati kao vladajući?
Pa postoji ta mogućnost, dakle, ali mislim da to vladajućima u ovom slučaju neće biti potrebno. Dakle, oni će imati dovoljno glasova za ono što su naumili, a to je potpuno ugasiti povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa. Jedino tijelo koje još uvijek nisu pokorili, to je antikorupcijsko vijeće gdje oporba ima većinu, zato ga izbjegavaju, zato ne žele doći na njega, zato zastupnici HDZ-a ne žele se pojaviti. A vidjeli ste, imali smo ovdje i publiku, ovo je prvi put da na jednu oporbenu presicu dođu zastupnici HDZ-a koji su slušali sve. Dakle, bio je tu bivši gradonačelnik Makarske kao publika. Tako da nisam vam bez veze rekao da je ovo jako zanimljiva tema, ovaj, i da bi bilo dobro da se, da se poprati. Da, Jure Brkan je bio tu. Jureć. Da. Pa tumačim time da je ova tema jako opasna. Evo, možete vidjeti ovu zabilježbu u općini, ovaj, pa snimite ovo, gdje, gdje zapravo načelnik općine tvrdi da ga ucjenjuju Mladen Bajić i Mate Granić. Baška voda i Makarska su 11 km.